Vrata koja me vode u život. Čuvaru duše moje, hvala ti što imaš strpljenja sa mnom. 2 put mi ponavljaš pouku, tako da je mogu razumjeti i uzdati se u nju. Zaista, zaista kažeš mi. Strah me je kradljivca da me ne orobi, ne usmrti, ne upropasti, jer zato dolazi. Plašim se lopova i tuđinca koji ne pripada ovamo i svih koji osim tebe dolaze, koji ne ulaze na vrata, nego provaljuju. Ne prepoznajem njihov glas, stran mi je i ne slušam ga, neću ga slijediti, pobjeći ću. Tvoj glas dobro mi je znan, tajanstven i očit, mio i odriješit, skroman a gromovit. Znaš tko sam, imenom me zoveš, zato slušam. Želim ti kao vjeran vratar širom otvoriti vrata, uđi k meni. Ti me izvedi, predamnom odvažan kreni i ja ću te slijediti. Kad tebe vidim, znam, ovo su vrata koja me vode u život. Ti si to. Ti mi otvaraš put kojim mi je ići. Pokazuješ mi gdje ću naći pravu hranu za sebe, gdje me Otac spašava. Hvala ti što nisi kradljivac života moga, nego si došao zato da u punoj mjeri živim, da moj život ne bude usukan, krnj i skučen, nego obilan, izdašan, velik.